Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana Kristina Zadro Omrčen, poštovana državna tajnice sa suradnicom, kolege vladajući i kolege iz oporbe. Rasprava koju imamo danas po meni je izrazito važna, a ja ću možda dati jednu dimenziju o kojoj možda većina zastupnika nije razmišljala, a znam da i među vladajućima, uvjeren sam u to, barem u srcu će se ljudi složiti s time. Pa ajmo u uvodu reći, svima nam jasno, voda je energent koji je ključan za održavanje, razvoj i život svakog društva, tako i države. I bez vode nema života. I pitanje zaštite voda, ali i same opskrbe pučanstva pitkom vodom ili vodom za poljoprivredu u povijesti je uvijek bilo jedno od najvećih društvenih izazova. Voda za piće temeljno je egzistencijalno dobro jer bez hidratacije ljudski život može samo nekoliko dana izdržati. Zalihe vodom u RH su potrošne i zaštita naših voda na najvećoj razini, na onoj ustavnoj razini je izrazito bitna i važna. I ja sam zato prije nekih mjesec dana organizirao okrugli stol o vodama u Hrvatskom saboru, 10-tak sveučilišnih profesora, ravnatelji naših agencija za zaštitu voda iz Ministarstva poljoprivrede i gospodarstva, hvala vladajućima što su se odazvali, što su bili na tom okruglom stolu, čelnici Hrvatske poljoprivredne komore i mnogi drugi, razgovarali smo o važnosti voda. Ono što mene zabrinjava da mi kolege iz Bruxellesa kažu kako su jasni naputci u Bruxellesu do 2030. smanjivanje stoke na razini cijele EU, kažu radi ugljičnog otiska na stoke, kažu kako krave zagađuju previše, kažu kako dnevno usred ljeta, vjerujem da to znate ko god se bavio ili ko god donekle poznaje temu, usred ljeta oko 30, čak 40 litara vode popije krava i ta ekipica iz Bruxellesa kažu, dakle krave nam opasne su po planet i zato trebamo ići u smanjenje, vidite šta se u Nizozemskoj događa, farmeri dakle diljem Europe protestiraju i kažu najbolje da se jedu kukci, koliko god to nekim ljudima bilo smiješno, ne, to nam dolazi, to nam je tu. I kažu proteini 25%, ne troše vodu, a ovdje sam govorio sa sabornice, organizirao sam okrugli stol za hranu sa stručnjacima, biokemičarima, ne neki šarlatani, dakle znanstvenici kojima je to struka i koji su rekli Europska agencija dakle za sigurnost hrane EFSI nije provela istraživanja na ljudima i mi nemamo nikakve researche, uopće ne znamo alergente, sve što će nam to u nekoj budućnosti donijeti. To su rekli profesori, doktori znanosti na okruglom stolu, ne jedan, nego nekoliko njih. I sad mene zanima kako će Hrvatska država tu se ponijeti kad pričamo o EU direktivama i zato su naši Slovenci, mnogi su se smijali na početku pandemije pa nešto danas se ne smiju i skriveni su po rupama, pa neka se smiju, a doći će vrijeme polaganja računa, to budite uvjereni, što bi rekli trag novca ne može nestati. Naši Slovenci susjedi su vode zaštitili na ustavnoj razini. Znate zašto? Kažu mi političari tamo isto kolege, vladajući sad, oni kažu kolega, pa mi ne želimo ovisiti o Bruxellesu da nam jednom EU direktivom spusti se nešto na našu državu i da mi moramo napraviti nešto što možda mi kao država ne želimo. Evo to kažu susjedi Slovenci. A mi ovdje kad govorimo o tome, ajmo zaštititi naše vode na ustavnoj razini. Onda se neki, ne svi, ja stvarno ne volim generalizirati, neki vladajući smiju, to je smiješno, to je ne. Budite malo razboritiji. Nemojte skakati, ne svi, vrlo sam jasan. Ja ne volim generalizirati i mislim da nisu svi ljudi isti nigdje. Pa ako hoćete da Bog prosti ni mi u Mostu, da budem skroz jasan i otvoren. Dakle, što mi kao država činimo da zaštitimo naše vode na najvećoj razini i onda da osiguramo našim građanima pravo na čistu i pitku vodu, zaštitu vodnih resursa i ono što mi držimo u klubu Mosta i ja osobno, opskrba kućanstava vodom kao komunalna djelatnost koja bi se trebala obavljati kao neprofitna javna služba. To je naš stav. I to su pitanja na koja mi kao oporba tražimo odgovore i molimo vladajuće da se tu isto tako odgovorno postave. Toliko u pojedinačnoj raspravi.
Poštovana zastupnica Ban Vlahek ima repliku. Zahvaljujem. Kolega Miletić, svoj govor posvetili ste zaštiti voda, stoga vas molim za vaš komentar o činjenici kako su pesticidi koji se upotrebljavaju u poljoprivredi namijenjeni zaštiti nasada od invazivnih štetnih organizama, čime se osigurava rast nasada. Međutim, ti učinci mogu premašiti predviđeni cilj, što šteti drugim vrstama i uzrokuje smanjenje biološke raznolikosti. Te kemikalije često završe u vodnim tijelima, pa vas lijepo molim komentar. Poštovani zastupnik Miletić. Ja naravno nisam tu stručnjak, ali ono što ja po naravi svoje logike, ja sam filozof i teolog po struci, dakle organiziramo struku koja se ne boji iznijeti istinu i onda ljudi govore o tome. Dakle, mi smo imali pomor pčela radi pesticida, pomor pčela. Milijuni pčela su nam nestali zato jer se špricalo svim i svačim u vrijeme kad se nije smjelo špricati. Poslije se zakonski to sad uredilo i evo pohvaljujem to zakonski. Sad Državni inspektorat mora na terenu raditi svoj posao i ostali znači da se točno zna kad se baca koje pesticidi da nam ne ubijaju pčele. Jer bez patetike ako nema pčela nećemo ničeg imati. S druge strane kolegice potpuno ste u pravu. Dakle, potpuno ste u pravu. Evo ja sam u Varaždinu bio, angažirao sam se tamo, imamo lokalne izbore sad za gradsko vijeće pa sam dobio zadaću vrući krumpir pa pokušavamo tamo posložiti stvari. Dakle, iz baliranog otpada, uvijek otvoren iskren, 97.000 tona smeće curi u potočić. A potočić ide dolje i spušta se na polja, na njive. Hvala. Poštovani zastupnik Bulj. Hvala. Kolega Miletiću, znači jasno je svima da je voda osnovno ljudsko pravo i da su naši građani imaju pravo na vodu, a Hrvatska je bez obzira šta je ograničen, znači bit će pristup našim vodama, međutim činjenica je da se ciljano radi cijelo vrijeme da ta bočica u vodi se da koncesionaru, naši izvori i oni su privatni. I mi u ovome trenutku imamo problem šta lokalni vodovodi imaju enorman pritisak razno raznih davanja koja su nerealna, oni su tvrtka koji osiguravaju osnovno ljudsko pravo našim građanima da imaju u kućanstvima vodu i naši poduzetnici. Međutim, tereti se namjerno stavljaju na vodovode da bi koncesionari preuzeli i da bi kontrolirali vodu, jer voda je izvor života. Zbog toga nema drugog rješenja, vi ste to i rekli i to ponavljam već godinama, da je jedina zaštita da voda bude u Ustavu kao osnovno ljudsko pravo. Odgovor poštovanog zastupnika Miletića. Hvala vam kolega Miro Bulj. Vi dobro znate kao načelnik grada Sinja, ja sam 2,5 godine u parlamentu, ali trudim se ući u sve one teme koje su važne ili na koncu s kojima se želim baviti. 2021. u ovom Saboru Zakonom o cestama uveden je skupi harač za naše lokalne vodovode. Harač koji uz sva druga poskupljenja, inflaciju i namete dovodi u pitanje i financijsku održivost vodovoda. I mi smo ovdje govorili o tome kako je svim vodovodima nametnuta obveza plaćanja naknade za služnost puta za svu vodovodnu infrastrukturu koja prolazi ispred javnih cesta, a pogoduje se naravno teleoperaterima i vi ste o tome bili najglasniji ovdje u Hrvatskom saboru kao zastupnik stranke kojoj ja pripadam, kluba Mosta i kao gradonačelnik grada Sinja. Dakle, moramo osigurati da nam voda ostane u rukama građana. Dakle, da ti privatnici koji kao neke hijene oko toga idu ne uzmu nam i naše izvore voda. Hvala. Sada će